krajeva sad i nisam uopće, evo zadnji čas sam se odlučila promijeniti tip izlaganja, pa ću zapravo završiti sa onime što smo mi tada zaključili, a započeti ću sa nekakvim, ajmo reći, okvirom koji je koliko je moguće taksativan. Dakle, kada govorimo o bilo kakvim brojevima, kada govorimo o ubijenoj i ranjenoj djeci u Domovinskom ratu, taj broj je još uvijek fluidan, nažalost, jer je rat završio prije dosta godina. Međutim, možda je to i pokazatelj kako se pojedinci ili pojedine institucije koje su u jednom času imale, da tako kažemo, relativno dobre podatke, nisu pobrinuli da ti podaci ugledaju svjetlo dana. Zato mi ovo danas i radimo, jednostavno ponovno senzibiliziramo javnost, znanstvene zajednice, kako bismo zajedno konačno utvrdili ono što smatramo da ta djeca zaslužuju, i ja ću kao povjesničar reći i historiografski okvir toga svega. Dakle, prema podacima kojima danas raspolažemo, u Domovinskom ratu poginulo je 402 djece, dok ih je 1260 ranjeno i ima veći ili manji postotak invaliditeta. Ja odmah moram reći kako smo se mi posvađali, doslovce smo se posvađali na skupu vezano oko ove brojke od 402 ubijene djece, jer nismo metodološki zajednički mogli utvrditi što je točno ubijeno dijete, odnosno što definira ubijeno dijete u Domovinskom ratu. Dakle, gdje staviti godinu kada prestaje identifikacija te žrtve, je li dijete koje danas stane na nagazu minu i pogine od nje, a znamo da je mina iz Domovinskog rata, je li to ubijeno dijete iz Domovinskog rata. Dakle, to je samo jedan od problema s kojima se susrećemo i moram reći da me žalosti da metodološki nismo uspjeli postaviti taj okvir. I nekako se tu nadamo, jel, da će ta neka nadzila u smislu vlade ili nekog ministarstva pokušati okupiti povjesničare, pa ćemo dati zajednički okvir što se tiče istraživanja iz povijesnog aspekta. Ako govorimo o ukupnom broju ubijenih civila, tu je i opet brojka rastezljiva, govorimo o brojci između 4 i 8000 civila, što je izuzetno velika razlika. Zašto je i ovdje brojka tako fluidna? Zato što ne znamo što se događalo na okupiranom teritoriju. Mi uopće ne znamo koliko je ljudi tamo ostalo, nemamo evidencije o ukopima, imamo recimo slučajeve gdje znamo da su djeca ubijena, znamo da su ubijena od strane srpske agresorske paravojske i znamo, na primjer, da su odvezena na područje BiH, i tamo su recimo ukopana u nekoj obiteljskoj grobnici, djeca jesu bila etnički Hrvati, ali na grobnici naravno to ne piše, mi ih ne vodimo. Roditelji su ubijeni isto tako, dakle mi ih u našoj evidenciji uopće niti nemamo. Ono što bih istaknula kao loše je činjenica da jedan dio tzv. Civilnih udruga je pokušao se baviti istraživanjem ovih tema, međutim, isključivo jednoznačno i upravo ovdje sada je bilo izrečeno sa određenim ciljem da utječu na zakon o civilnim žrtvama na način da se traže nekako apsolutno obeštećenje, međutim, isključivo govorimo o okupiranim područjima, jel? Pa se tu zlorabe ovi podaci i mislim da je ovo pravo vrijeme danas da se reagira kako bismo to. Dakle, općenito nekakav univerzalni okvir kaže da je na području Republike Hrvatske tijekom Domovinskog rata visok udio civilnih žrtava među poginulima i ranjenima, te da su bila velika razaranja civilnih objekata. Dakle, u Republici Hrvatske rata je bilo izloženo oko milijun djece, dok ih je oko 600.000 bilo direktno pogođeno ratom. Mnogima su ubijeni jedan ili oba roditelja, braća, sestre, rodbina ili prijatelji, mnogima su razvaljeni ili spaljeni domovi. Po prvim podacima, dakle prva statistika rađena od svibnja 1991. do rujna 1996. Kaže da je na području RH poginulo 306 djece od 0 do 17 godina, dakle bez okupiranih područja. S time da ih je najviše ubijeno u prvih 6 mjeseci agresije na Republiku Hrvatsku, kada ih je ubijeno 110. Najmlađe ubijeno dijete imalo je samo 4 mjeseca.
većinom su stradanje usred zrakoplovnih i topničkih napada, te ranjavanja iz vatrenog oružja i eksplozivnih naprava. U istom razdoblju ranjeno je 901 dijete u dobi od 0 do 17 godina, no utvrdom dodatnih okolnosti stradavanja sastav brojka popala na 276 djece. Najviše djece ranjeno je u prvih 6 mjeseci rata njih 512, odnosno 57%. Dakle, tu sada dolazimo do ovog velikog broja neeksplodiranih naprava, od kojih su danas 86 djece doživotni invalidi. U jednom času, na kraju rata, evidentirano je čak 700 nestale djece. Na kraju, do travnja 1997. Vidimo da je taj broj srećom pao na 35 djece, što je uključivalo na to koliki kaos vladao na terenu, što govori o tome koliko loše podatke zapravo smo mogli imati. Naravno, sve to je nezahvalna kategorija kada iznosimo ovakve podatke. Od listopada 1991. do prosinca 1991. registrirano je 308 tisuća prognanika, od kojih su 172 tisuće bila djeca. U studenom 1992. registrirano su 264 tisuće prognane osobe, od kojih je 148 tisuća broj prognane djeca. Sve do travnja pratimo 36 tisuća prognane djece, što je izniman broj. Izvan Republike Hrvatske evakuirano je 6725 djece. Vjerojatno sada kolege iz Bosne ovo znaju bolje, ali najmlađe operirano dijete koje je ozlijeđeno u posljedice ratnih operacija imalo je svega 6 mjeseci i operirano je na dvijanoj podlozi rastavljeno na rođenu kao neka vrsta priručnog pomagala. Od minskih i razornih eksplozivnih sredstava zabilježeno je 377 nesretnih slučajeva u kojem su stradale 560 osobe, od čega 179 smrtno. Najviše su stradavale osobe između 15 i 40 godina. Osnovnoškolske djece stradalo je 35, maloljetnika ukupno 102. Od ukupnog broja stradale djece od minskih eksplozivnih naprava, njih 24 je smrtno stradalo. Dakle, djeca ranjena od mina čine gotovo 37% ukupno stradalih od mina. Ja ću sada samo letimično tu proći, pa bit će vam svima sve jasno. Dakle, pregled institucionalnog okvira od 1900 do 2004. Dakle, ko su bili nosioci, odnosno imatelji relevantnih podataka i zašto mi danas teško dolazimo do određenih podataka, ne znam, evo recimo, od 1991. ko ima podatke, ured za izbjeglice, kasnije ured za prognanike i izbjeglice unutar Ministarstva rada. Zatim od siječnja 1992. imate ured Republički fond Kralj Zvonimir, koji onda čije poslove preuzima Ministarstvo razvitka, useljeništva i obnove. Onda prema novoj uredbi u ministarstvu djeluje ured za prognanike, povratnike i izbjeglice. Od 3. veljače 2005. poslove preuzima Ministarstvo za javne radove, obnovu i graditeljstvo. 1993. osniva se ured za žrtve rata. Ured prestaje s radom 1996. poslove preuzima Državna uprava za skrb o razvojačim i braniteljima i civilnim žrtvama Domovinskog rata. Uprava se 21. studenog 97. ustrojava u posebno Ministarstvo hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, zatim imamo Upravu za razvojačene hrvatske branitelje, 2003. uspostavlja se Ministarstvo obitelji, branitelja itd. itd. Čisto da bude jasan taj institucionalni okvir. Naravno imamo Komisiju za zatočene i nestale, Ured Vlade Republike Hrvatske za zatočene i nestale, Ministarstvo obitelji, branitelja, međugeneracijske solidarnosti itd. itd. Dakle, to su sve institucije koje, gdje se ta arhiva određenih podataka prebacuje, de facto sa adrese na adresu. Tako da mi dolazimo do situacija da nama upravo civilne udruge imaju najbolje podatke. Dakle, oni, ukoliko nije dolazilo kod njih do nekih velikih promjena u tim organizacijskim strukturama, oni imaju najpouzdanije podatke i svakako su jedan od najrelevantnijih faktora kada govorimo o ubijenoj djeci i kada krećemo uopće u samo istraživanje. Ja sam se poglavito bavila Sisačko-moslavačkom županijom, skratit ću maksimalno taj dio da dođem do rezimea i zaključaka onoga što smo definirali u Priboju. Samo ću reći da je
znanosti, kada sam počela istraživati taj dio, dakle, Sisačko-moslavačku županiju, ja sam došla jako nadobudno, znate, u ured državne uprave i tako sam s vrata se predstavila tko sam i što sam i da tražim popis ubijene djece iz Domovinskog rata. Da mi da do znanja da stvarno ne znam o čem ja govorim, da taj popis ne postoji. Izašli su mi u susret da su mi dali matice rođenih, matice umrlih, tu sam se morala obvezati o kojem čemu, naravno. Matice umrlih ne govore puno bez smrtnog lista, to znate i sami, to sad nosi neku novu proceduru. Tako da istraživanje je otežano, a olakšalo bi ga izuzetno nekakva institucionalna legitimacija da ju imamo, s kojom bismo mogli doći u relevantne urede koji imaju relevantne podatke, jer vi recimo, kada je u bolnici razgovarate sa patologom koji izdaje smrtni list, koji vam može potvrditi da je dijete uistinu ubijeno i od čega, vi za to trebate imati relevantnu dopusnicu, jel, da vam on uopće izda taj podatak, i više manje to ovisi o njegove dobre volje, odnosno zainteresirati za temu. Kada bismo mi imali, to su se ono internetu koja bi bila nešto ekvivalent onome što se nekad radi u ime naroda, jel? E onda bismo valjda mogli doći i do pouzdanih podataka. Čisto par, dakle situacija, neću čitati imena da ne bi zakon o zaštiti osobnih podataka dotaknula, evo. DD, ubijen na okupiranom području, 81. rođen, 91. ubijen, dakle djete od 10 godina, straga u Glini. Traži se, dakle imamo podatke o smrti, traži se skupa s ostalim civilima, tada stradalima, ubijenima u obiteljskoj kući, pretpostavka je da se nalazi u zajedničkoj grobnici. FN, 81. rođen, 91. ubijena, stradala u Glini, također se vodi kao nestala, također dio vjerojatno ove masovne grobnice. FŽ, na okupiranom području, 77. do 91. stradala u Glini, također dio ove obiteljske grobnice. Dakle, Glina je stvarno bila stratište civila, zajednički napad definitivno, isti objekti u kojim su ubijeni. Imamo podatke, recimo, ubijene dvije sestre, jedna rođena 84. ubijena 91. jedna 87. ubijena 91. Obje u Petrinji, granatiranjem od vojarne. GI, stradalo dojenče, 6 mjeseci u Kostajnički Maju, tijekom granatiranja dijete ispalo majci iz ruke i tada je glavom udarilo o beton. Roditelji recimo nisu se usuglasili da se to dijete nađe na popisu žrtava koje se danas tamo nalazi. I inače, roditelji recimo koji traže da se dijete makne sa popisa. I tu mi i opet ne možemo imati dovoljno dobar podatak. Ja sam ovo izgubila iz policijske uprave prije nego što su roditelji uopće stali beton na ima samo ime. GA, GI, sestra, 88. i 79. godište, iz Novske, ubijen s roditeljima u obiteljskoj kući, u kući su upali srpski rezervisti, ukrali auto, pobjegli prema Okučanima. Što je najbolja stvar, na popisu policijske uprave vodi se samo sestra, brata smo izvukli sa drugih popisa, to je kaos. JC, recimo, ubijen zajedno s majkom i ostalim suseljanima, otac naknadno ubijen, traži se u masovnim grobnicama. K.A. ubijen na okupiranom području Petrinje, njegova sestra K.T. također, dakle on je bio 82. ona 78. godište. V.Ž. dakle izravno ubijena 75. godište, pokonno svoje kuće, tijekom ubijena tijela od strane JNA. Ono što me zaista žalostno sestra se direktno javila. Međutim, jasno je rekla da nitko od civilnih vlasnika nije nikakav razgovor s njom na tu temu obavio, da je ona voljna sensibilizirati djecu, recimo po školama, objasniti što se
dogodilo jer je rekla da je ona umrlu sestru da držala u rukama, ona je bila ranjena, nisu bile zajedno kad se to dogodilo. Međutim, tu se, to se još nije dogodilo, ŽM 79. ubijen 92. Igrao se s oružjem, dakle tu je također postao prijepor, je li to ubijeno dijete, s obzirom da se igrao, da se dijete igrao s oružjem, dakle tu se voda je strašna, strašni ratovi oko međutobučnog pristupa. RL također granata je direktno u kuću lupila. I sad imate gotovo 10 slučajeva za koje ne možemo reći, dakle oni su imali tipa 18 godina i ne znam, 6 mjeseci. No, i zakon ih ne definira što kao djecu, iako su djecu bili državani članovi obitelji. Dakle, definitivno jesu benicidiri. Tako da je slika toga je zaista grozna. Najgore je tu što su ubijane cijele obitelji. E sad, što smo mi kao nekakve zaključke donijeli? Bavili smo se, dakle, djeca stradala u Domovinskom ratu, Slavonski Brod, Petrinjski zločini, KBC Zagreb u zbrinjavanju ratnika, ranjenika u Domovinskom ratu, djeca u Domovinskom ratu, primjer Vukovara, dakle, zatim Sisačko-moslavačka županija, stradanje na prvoj crti itd. Tu treba svakako istaknuti da djeca u Hrvatskoj su bili dio bojišnice. Dakle, ta bojišnica nije bila nekakvih 60 km udaljena od njih, oni su bili doslovce na prvoj crti, ukoliko možda nisu bili stradali direktno, oni su svakako osjetili taj rat u svojoj svakodnevnici. Dakle, mi smo utvrdili niz problema, utvrdili smo da smo na početku, utvrdili smo da su statistički i svi ostali podaci neujednačeni zbog ratnog vihora, naravno i određene nedostupnosti terenske tada. Ali ono što smo prepoznali kao potencijal, prepoznali smo činjenicu da su to relativno nedavni događaji, da postoje živi svjedoci, da postoje roditelji te djece, dakle direktni su svjedoci događaja koji svakako mogu dati svjedočenja koja su vrijedna, iako su u historiografskom smislu nedovoljno se koriste, pogotovo u ovom tipu istraživanja. Sam skup tam u pritvorju bio je iznimno težak jer je publika su bili roditelji ubijene djece i oni su reagirali, dakle svako se prepoznao u nekoj situaciji, ti ljudi su jadni, bijesni na neki način, naravno činjenicu što su žalosni. Ono što su sami rekli, nama nije cilj da bismo mi dobili neko obeštećenje, da bismo imali nekakva posebna prava, ali jednostavno želimo da se zna da Demokratska Republika Hrvatska nije izvojevana samo na ratnom terenu, da su i obitelji davale žrtve kao doprinos tome što često, recimo danas, naša djeca ne znaju. Jedna od naših namjera je bila da svakako ova tema uđe i u kurikule nastave povijesti, jer sam sigurna da osnovnoškolci nisu svjesni ovog podatka, odnosno ovolikog broja ubijene djece. Dakle, djeca Republike Hrvatske bila su uključena u ratna zbivanja fizički, psihički i emocionalno, jer je granična crta obrane bila protugnuta na više stotina kilometara, te su djeca bila neposredno uz bojišnicu, promatrajući rat koji je bio sve prisutan. Osjećaj odvojenosti od obitelji, prijatelja i vlastite države tek treba postati tema istraživanja hrvatskih povjesničara, sociologa, psihologa, moguće čak i filozofa. Ja bih samo još rekla kako smo mi ovdje, da sad ne čitam sve ovo, istaknuli nekakvih 8 točaka kao neki zaključci koji smo tada uspjeli donijeti. To je pod broj 1 ujednačiti istraživačku metodologiju u ovisno polju istraživanja. Evo, dakle, prije svega sad ovdje imate svoj psihološki dio, mi kao metodičari i povjesničari u biti trebamo odraditi svoj dio. Zatim izraditi standardizaciju i kategorizaciju dječjih žrtava obrambenog Domovinskog rata i to od 0 do 18 godina. Uspjeli smo čak otvoriti raspravu, bismo li protegnuli te godine do 21. Međutim, da smo stigli za ostavljeni u brojci od 18, obzirom da je velik dio ubijenih od 18 do 21.
si ja već bio u HV-u, tu bi sad tu bi brojka ispala prilično drugačija. Ubijeno, nestalo, ranjeno i zatočeno djecu u Republici Hrvatskoj, evo sad poniti kao žrtve rata. Ubijeno i nestalo djeci priznati status poginulog i nestalog djeteta. Ranjene djeci tijekom Domovinskog rata kao i ranjene djeci po svršetku Domovinskog rata, a čije ranjavanje njegova izravna posljedica, priznati status ranjenog branitelja. Preminulom djetetu posljedica nemogućnosti liječenja za vrijeme ratnog djelovanja priznati status žrtve Domovinskog rata. Naime, imali smo slučajeva da netko ne može primiti injekciju inzulina jer ne može doći do bolnice, put je blokiran, jer to dijete koje je ubijeno u Domovinskom ratu. A umrlo je doslovce od posljedice neprimanja adekvatne medicinske skrbi. Ukazati na nužnost nadopune nastavnih kurikuluma, dakle ovo što sam spomenula, s temom ubijene i ranjene djece. I na kraju smo predložili kao 1. listopada, kao spomendan, na svu djecu stradalu u Domovinskom ratu. To je, dakle, obilježava se Sveta Mala Terezija, pa smo mislili da je taj datum prikladan, s obzirom na činjenicu da tada počinju škole, jel, više manje, jer tamo je nekako treći tjedan i da bi bilo prigodno onda da u svojim programima biti oni u školama obilježe na neki način da obrade lokalnu problematiku u djeci, dakle, koja su ubijena na njihovom području. Inače, još samo kratka digresija, s obzirom da smo imali i vinkovačkog patologa, kao jednog od izlagača u Prigorju, on je doslovce opisao slučaj koji su to bili problemi na terenu i onda kad to sve čujete, naravno da je ovakav kaos, dakle, on je rekao krmača je pala na kuću, naravno bila je opća opasnost, oni su izašli na teren. Znali su da su unutra bili, dakle, majka, otac i dijete. Na terenu smo našli kašu građevinskih ostataka i ljudskih ostataka. Oni su mogli utvrditi tada pod općom opasnosti da su oni mrtvi, jel? Međutim, nisu pronašli ostatke, jer ostataka nema. Nisu mogli utvrditi DNK tada jer su granate padale i po njima. I sad on je napisao da su oni mrtvi, međutim zakonski se oni više vode kao nestali. Dakle, to su metodološki problemi i zato je brojka ovako kakva je. Evo, ja ću još jedan put zahvaliti što ste me pozvali ovako kao nekog uvodničara, da dam taj neki univerzalni brojčani okvir i što zajedno nastavljamo ovu temu, mislim da je to nužno. Hvala vam. Evo, ako se slažete, možemo na kraju, nakon svih izlaganja, raditi neku diskusiju ili neka pitanja otvoriti.